Jučer je prva, a danas druga grupa bosanskih hadžija posjetila medinske znamenitosti, među kojima i brdo Uhud, gdje se 625. godine odigrao historijski vojni okršaj između tadašnje male muslimanske zajednice u Medini i mekanskih mnogobožaca. Naime, prema historijskim izvorima, ta bitka se odigrala ovdje na ovome platovu. Ovo iza naših leđa je brdo strijelaca. S obzirom da vjerujem da ste svi intenzivno pohađali Mekteb, znam da znate sigurno tok ove bitke i da je na ovom brdu strijelaca poslanik ostavio njih 50 kako bi nipošto, ni u kojem slučaju, napustili ovo brdo. Čak im je rekao, ako vidite da nas ovdje dole ptice raznose, dakle leševi smo i ptice nas raznose, ne smijete napustiti položaj. Ali, zašto smo mi došli ovdje na Uhud? Došli smo, evo, da se prisjetimo te bitke, da evociramo i mektepske uspomene na nju, ali iznad svega i prije svega, ovdje dolazimo da uzmemo pouku. Pouku. A rekao bih da nam ovo brdo već punih 14 vjekova jednu pouku jasno kazuje. I vjerujem da ćemo s ovog mjesta sa tom poukom u našim mislima i duboko u naša srca utisnutu otići. Braćo i sestre hadžije i hadži hanume, ta poruka bitke na Uhudu glasi: kad god daš prednost prolaznom nad vječnim, očekuj poraz. Nakon Uhuda naše hadžije su samo posmatrajući iz autobusa obišle džamiju Kibletejn, jer trenutno traju radovi na njenoj rekonstrukciji. Džamija Kibletejn je historijski važna za muslimane kao mjesto na kojem su imam i kompletan džemat za vrijeme ikindije namaza. Na vijest da je došla objava o promjeni smjera kible iz Kudsa Jerusalema u Meku, ne prekidajući namaz, napravili zaokret od 180 stepeni. Zanimljivo je napomenuti da se bosanski muslimani kada obavljaju namaz istovremeno okreću i prema Kucu i prema Meki, jer se Kuc nalazi u pravcu Meke kada se posmatra iz Bosne i Hercegovine. Posljednja destinacija bosansko-hercegovačkih hadžija bila je džamija Kuba, koja se nalazi na periferiji Medine. To je prva džamija na svijetu koja datira iz perioda poslanika Muhammeda alejhiselam, koji je postavio kamen temeljac kada je nakon hidžre iz Meke stigao u Medinu, a džamiju su dovršili ashabi. Hadžije su se nakon klanjanja dva rekjata namaza vratile u hotel kako bi se odmorile. Za sutra je planirano da im vodiči održe kratko predavanje o načinu oblačenja i hrama i propisima umre i hadža, s obzirom da već u četvrtak kreću u Meku. Kasno sinoć održan je i sastanak rukovodstva Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini sa šerijetskim vodičima naših hadžija. Tom prilikom je konstatovano da su implementirane sve predviđene aktivnosti. Sve hadžije koje su izrazile želju da posjeti Revdu, Uhud i džamiju Kuba mogle su to uraditi u više termina koji su definisani prema grupama. Hadžije su također imale i dodatne aktivnosti, kao što je posjeta muzeju Dar el Medina i kupovina hedija za familiju i prijatelje u Bosni i Hercegovini. Na sastanku je bilo riječi i o problemima sa kojima se suočavaju šerijetski vodiči, te je navedeno da ne postoje nikakvi nerješivi problemi koji bi mogli poremetiti predviđene aktivnosti naših hadžija. Na kraju sastanka iznesen je plan za odlazak u Meku, jer naše hadžije već u četvrtak ujutro kreću u ovaj sveti grad.